Nešto treba jako pazit u televizijskim emisijama, a to je da nenamjerno, naravno, ne napravite skrivenu reklamu. To je čak i kažnjivo. Znate, to je kad slučajno u kadar snimite, bilo da je na vama neki logo ili neku reklamu, snimite i onda to pustite u eter i onda pravite skrivenu reklamu. Ergo, taj dotični ili ta dotična korporacija čija je to reklama ili logo, praktički ima besplatnu reklamu. A onda se ja pitam, kako to rješavaju ovi snimatelji koji snimaju, recimo, Broadway u New Yorku? Kako to riješiti? Kako tu skrivenu reklamu činiti gdje ima stotine, možda i tisuće svjetlećih neonskih reklama? Neka sa time bave pravne službe i zakonodavci, a ja ću sad slučajno, da ne bi napravio ovu skrivenu reklamu ovdje, iako sam zalijepio ovo vidite, selotaj, ovaj maskirnu traku preko, ipak se vidi, ne vidim Boga i okina, pa ću to prepitura da slučajno ne opravim. Eto ga, to bi trebalo biti to i možda ovo sa strane uvođaj. Samo sam zamrčio malo, valjda je to, a? Eto ga, divni proljetni dan. Sve pupa cvate, sve vrvi od života, a evo nas na početku još jedne anatomije mašte, gdje ja počinjem konceptualno, kao i uvijek do sad. Rijetko kad imam unaprijed koncept, odnosno ideju što ću snimiti, nego dođem i počnem ovako, pa ćemo vidjeti gdje će nas sudbina odvesti i što ću vam pripremiti u ovoj emisiji. Ali prije nego što vam nastavim, moram vam reći o jednoj isto konceptualnoj djelatnosti. Čak pazite, i u arhitekturi ima nešto što se zove konceptualna arhitektura. Vrlo slično ovemu što ja činim. Znate kako to izgleda? Postoji jedan betonski plato, betonska platforma i tu je jedan kran, jedna dizalica. I to je početak. Onda sad sve ovisi o tome što će taj kran tu iskonstruirati i eto vam početne točke, početne situacije konceptualne arhitekture. Idemo dalje.
približava se ljeto. Približava se moje ljubljeno ronjenje, evo još jednog koncepta. Pa sam jučer zaronio u hladno more da malo izvidim je li se što promijenilo. Jer znate, znaju se odranjat stijene. Mi svi mislimo da je erozija nešto što se dogodilo tko zna kada. Ali pokazat ću vam sa par fotografija pa ćemo nastaviti sa ronjavom. Što se dogodilo ispred ovog hotela? Pogledajte samo ove stjenčuge. Ovo gdje se vidi ovaj crvenkasti dio stijene, to je svježe odlomljeno. Pogledajte samo to, koja je to snaga valova. Erozija se najviše događa, naravno, sa padina male petke. I baš pri vodenoj crti, zato je tamo snaga valova najveća. Ali hajdemo ponovo ispod mora. Pošao sam malo istražit podmorje. Opet kažem, vidjeti da li se što promijenilo, ali nije puno. I sa mnom sam poveo dva ronioca, ne baš iskusna, pa dok ja malo zvjeram okolo i gledam gdje bi što snimio, pogledajte kako su se oni snašli pod morem. Thank you.
Thank you.
Što veliš dan planete Zemlje? Mislim da smo odabrali možda i najljepši dio Dubrovnika, svakako jedan od najljepših, da bismo kod gledatelja potakli ljubav prema Zemlji. Dakle, ovo je Rt Male petke. Meni je to najljepši dio. Tebi? To je ljekovit dio grada. Kad čovjek dođe ovdje, isti čas zaboravi na sve brige. A je li mi olako shvaćamo to planet Zemlja? Jer mi svi ovdje stojimo, pa ono što planet, gle, ono, kakav gdje što, je li? Ono, čovjek je sklon pomislit, priklonit se ravno zemljašima. Kakva kugla, kakav planet, gledaj, sve je ravno. Ja mislim da mi svi zajedno nemamo tako veliku planetarnu svijest. Nemamo. Ja mislim, nemaju možda ni oni koji se zaista i trude imati. To je nekako sve previše veliko i komplicirano za čovjeka. Ali možemo makar početi s malim stvarima, a da to je da ne upropastimo ovo lijepo što imamo. Pa teško, zato jer ništa se ne prekida. Da, ništa samo se neke aktivnosti ekonomske. Prvenstveno se reče, hajde pa ćemo smanjiti jer moramo zarađivati. To je sve vrlo teško jer sve to tako isprepleteno da nekako mali čovjek ima osjećaj da je nemoćan. Može pomaknuti jednu malu figuru na šahovskoj ploči, ali ostaju još te sve komplicirane kombinacije od kojih nikako ne možeš pobjeći. Je li onda dan planete Zemlje samo neko umirivanje savjesti? Ja mislim da je ustanovljen sa dobrom namjerom, a koliko ima ali svega put toga do pakla je često popločan dobri namjerom. Upravo tako, sigurno da postoje ljudi koji se zaista trude. Ali... A onda ne možemo razbijati glavu, nemamo dovoljno znanja, niti smo na poziciji, kažeš da možemo pomaknuti neke male stvari. A nešto malo možemo. Ne moramo se požderati iz mora i sa Zemlje, ne moramo se počupati, ne moramo rezati stabla i čupati bilje ako nam to ne treba. Znaš li sad kao ovo govoriš, to je toliko istinito, ali mene ujedno i hvata muka, jer znam da ove stvari jednostavno ne dopiru do ušiju, pogotovo onih koji samo misle na profit. Ništa, ne možemo ništa, ovdje... Moramo jesti, moramo živjeti, ali ne moramo baš sve uništiti, da. Možemo se ograničiti. Ništa, idemo dalje, onda samo snimit malo pa idemo onda jesti picu. Da je vruće, dobro. Što veliš? Da i dalje vruće. Gladna? Joko. Ne smijemo reći gdje smo. Ne smijemo, ajmo da bude ovaj... Negdje gdje je dobro. Ne smijemo reći gdje smo. Dobro, ali negdje gdje je dobro smo. Samo jako glada. Jako glada nije. I ispuhani od vjetra. I to pice, jel da? Jako žedni. Možemo reći da je piva u stvari sve što jedemo je... od planete Zemlje, je tako? Točno. A piva je jedan od boljih plodova planete Zemlje. To ime nazdravljamo planetu Ajde, Zemlje. Ajde, pijete više negdje. Ajde. Ajde, pij ti, ovo je... Evo ide, gasim.